11 mališana nedjeljom ujutro nalazi se u klubu prijatelja Bosne u Bostonu. Ovdje uče o zemlji svojih roditelja koju posjećuju preko ljeta. Kroz igru se da svašta naučiti. Da ja učim bosanski i da ja mogu pričati sa mojom maminu mama. I ona ne priča engleski i ja učim bosanski ovdje da pričam puno bosanski kući. Ovaj program započeo je prije 5 tjedana. Pokušavamo naći materijale koje će djecu motivirati da pišu i čitaju. To nam je najvažnije za početak. Sad su naučili abecedu. I dok se ovdje uči o Bosni i Hercegovini, vršnjaci ove djece u Americi preko knjige autora Nika Bruela Bad Kitty for President mogu naučiti sve o američkim izborima. Ovdje imate na vrlo jednostavan način objašnjeno sve. Što je to kampanja, što su unutarstranački izbori, što je televizijska debata. Sam autor kaže da je htio probuditi glasačku svijest najmlađih generacija, ali i ukazati na sve nedostatke dvostranačkog sustava i neizravnog glasanja putem elektorskog načina biranja. Istovremeno, stariji koji znaju kako se registrirati i glasati, kažu nam tko je dobio njihovo povjerenje. Prilično zadovoljni sa Obamom. Ne možemo reći da smo prezadovoljni, ali naravno nije napravio sve što je planirao da uradi, ali ne možemo njega kriviti za to, nego razlog toga je vjerovatno što nije imao većinsku podršku u Kongresu, ali ja definitivno vjerujem da je on na pravom putu. I Fahrudin Zilkić, koji živi u Americi već skoro 14 godina, kažu da su mu ideje Baracka Obame također bliže. Trenutno je nezaposlen, no misli da bi u drugom mandatu Obame najjače gospodarstvo na svijetu moglo opet stati na noge. Poneviše jer ovaj drugi je u najmanju ruku sumnjiv. Teško čovjek razumjeti. Njegove, mislim, to bi bilo jedno vraćanje na ono gdje smo bili dok je predsjednik George Bush uvodio ovu zemlju. A njegovo predsjednikovanje je dovelo ovu zemlju ne samo u ekonomsku i političku krizu, već prije svega u jednu duboku moralnu krizu. Drugačije misli mladi Harvardov stipendist, Amerikanac zagrebačkih korijena. Davida nisu izabrali na draftu NHL-a, no zato je uspio dobiti besplatni ulaz na Harvard. Zbog ozljede ovu godinu ne studira, već radi u jednoj banci. Teško mu pada što zbog pauziranja, striktna pravila kažu da ne smije nogom kročiti na sveučilište, pa čak niti gledati njegovu momčad kako igra. No kada je politika u pitanju, bira momčad koja igra protiv Baracka Obame. Što se tiče socijalnih tema, možda sam bliži Obami, ali mislim da su 4 godine puno vremena. Moramo izvući našu ekonomiju iz ovog blata i mislim da je Romney pravi čovjek za to. A na ulicama Bostona ništa ne upućuje da su izbori. U SAD-u nema izborne šutnje, pa se poruke kandidata preko medija odašilju i na sam izborni dan. Marin Veršić, Al Jazeera, Boston, Massachusetts.